hvala. Evo, sastanak popodne, ajde, moramo nešto ostaviti za navečer. Recite rečenicu. Rečenica, novi krug pregovora, nakon što smo približili stajališta u posljednjim razgovorima koje smo imali neformalno nakon obilježavanja dana grada Vukovara, ali i prije koje smo obavili u Banskim dvorima. Očekujemo nastavak razgovora o svim bitnim pitanjima kada je riječ o programskim odrednicama, kada je riječ i o strukturi vlade, o čemu ste vi sada govorili, kako bismo još došli bliže trenutku kada bi zastupnici Domovinskog pokreta dali potporu Andreju Plenkoviću za mandatara i kada bismo onda išli u daljnje korake prema formiranju nove većine i nove vlade. Je li ovo prva situacija ikad u kojoj je budući premijer ili mandatar rekao nekome, molim vas, vi mi nemojte dati potpis? Nije to rečeno. Nemojte sada govoriti nešto što nije bilo na tako uopće niti predstavljeno na sastancima. Već sam na to odgovorio kada je riječ o odluci zastupnika manjina, da ona nije stvar ničeg pritiska, ničijeg moljenja, nikakve zapravo niti slučajnosti, nego njihovog povjerenja prema politici koju vodi Andrej Plenković i dijalogu koju smo uspostavili ovih 8 godina. Evo, hvala, vidjet ćemo se još pred... 20% ministarstava koliko traži. Odnosno 4 resora. To nije sad tema ovih. Hvala.